Kršćanske obitelji. Obitelj danas, također i u Hrvatskoj, traži povraštenu pozornost, jasne mjere koje će promicati i štititi njezin ustroj, razvoj i stalnost. Mislim, između ostalog, na ozbiljno pitanje stambenog prostora i na pitanje zaposlenosti. Vi se pak, kršćanske obitelji, ne ustručavajte, posebno svjedočeći načinom vlastnog života, predlagati istinski Boži naum za obitelji kao zajednicom života utemeljena na zednimi, to jest na postojanome i vjernome zajedništvo muškarca i žene međusobno vezanima javno očitovanom i priznatom svezu. Na vama je da na sebe preuzmete odgovornost ljudskog i kršćanskog odgoja svoje djece, koristeći se također pomoći odgojnih stručnjaka te ozbiljnih i dobro pripravljenih vjeroučitelja. Papa je na kraju mise na Delti pozdravio posebno mlade. Želim na poseban način pozdraviti hrvatsku mladež. Papa na vas gleda s povjerenjem i pouzdanjem, te vas danas ponovno poziva da budete jutarnja straža, narod blaženstva, kako vas nazva, za vrijeme jednoga od nedavnih svjetskih dana mladeži. Vas podsjećam da se čovjekova vrijednost sastoji u onome što on jest, a ne u onome što on radi ili pak što on posjeduje. Da zadaću što je Božja providnost povjerila svakom od vas. Nitko drugi ne može ispuniti nego vi sami osobno. Odaberite gospodina Isusa, kojega ćete slušati i slijediti kao učitelja života za sudruga na vašemu životnom putu.
Svi koji su slušali papin govor usadili su u pamet i srce njegove riječi: budite narod nade. Jasno im je da to nije lijeporječivo priželjkivanje, već program koji obvezuje i traži punu odgovornost, od koje ne valja pobjeći. Papa ih je izgovorio s pouzdanjem u one koji su ga slušali, no uputio ih je zapravo ne samo hrvatskim katolicima, već svim hrvatskim građanima. Oduševljena sam, nemam riječi. Prekrasno. Jedan put u životu. Božanstveno. Sa punim srcem ljubavi. Pune energije se vraćamo natrag. To je ovo nešto... Iz Karlovca. A domovi su izvani, onako kako se je i moglo očekivati da će biti. Tamo gdje je Sveti Otac, tamo i domovi moraju biti izvanredni. Prekrasno je, fenomenalno kad vidiš tolike ljude naokolo. Šta jedan čovjek može napraviti? Prekrasno. Domovi su, ne mogu vam reći riječima, jako lijepi, utisci su izvrsni i mislim jako se sretno osjećamo što smo tu prisustvovali. Slika rijeke tog je dana obišla cijeli svijet. Nikad toliko novinara nije izvještavalo o nekom događaju u rijeci. U kratkim pauzama između pisanja tekstova bilo je vremena za analizu papine propovjedi na Delti. Mislim da je papa uputio važan poziv, ukazuje na značenje obitelji te pozvao građane Hrvatske da se okrenu njezinim tradicionalnim vrijednostima, korijenima i zajedništvu, neovisno o promjenama u ekonomskom i političkom sustavu, kao i budućem ulasku u Europsku uniju. To je bio vrlo važan poziv Svetoga Oca, koji je Hrvatima poručio i da ne izgube svoj duh. Mislim da su Hrvati na svetoj misi bili jako optimistični i mislim da mladi Hrvati jako vole papu. On je upravo danas mladim ljudima uputio snažnu poruku, dajući im tako snagu. A to je vrlo zanimljivo, jer je on slab i star, ali ipak toliko moćan. Poslije podne papa je pošao u svetište Majke Božje na Trsatu, koje je prije podne spomenuo kao svetište hrvatskih obitelji. Prema riječima mnogih, u svojoj 700-ljetnoj povijesti, to svetište nije doživjelo veći i svečaniji dan. Čujte, ja sam imao tu sreću, pozdravio sam se blagopokojnim papom Pavlom VI i dobio od njega uspomenu, pa želim da je ovog drugog neće biti prilika da ga dotaknem, ali bila želja mi je. Glavno čekam zbog toga, da ga čim prije i bliže vidim. Pa uzbudljivo, ovaj, stvarno čovjek, to je jedan poseban osjećaj, to očekivanje, stvarno nešto, nema čovjek riječi to uživo doživjeti, da se ga vidi. Ovdje, da je ovdje baš na Trsatu. Mi ovdje koji smo Trsačani, pogotovo za nas. Praćen pjesmom, Sveti je Otac svojim automobilom stigao do svetišta,
i provezao se putem hodočasničkih procesija ispred crkve. Zdravo tje. Zatim je pošao do oltara, gdje se pomolio pred čudotvornom slikom Gospe Trsatske. Bio je impresioniran slikom i odlučno je definirao njezin sadržaj riječima Majka crkve. Tu je papa na talijanskom jeziku rekao kako ostavlja krunicu Gospi Trsatskoj kao spomen na svoj pohod. Okupljenima je uputio molbu da mole za njega dok je živ i kada umre. Franjevci nisu prešutjeli da upravo slave 550 godina svoje službe Trsatskom svetištu. Papa ih je sve pojedinačno primio, zagrlivši i stare i mlade čuvare svetišta. Na povratku je blagoslovio kamenje koje bi trebalo ugraditi u temelje više novih zgrada. Među ostalima i kamen temeljac pastoralnog centra Aula Pape Ivana Pavla II. Uz samo svetište. Naravno, ljudi su ga razdragano pozdravljali. Dolaskom na Trsat, Ivan Pavao II. Svrstao se u beskrajni niz trsatskih hodočasnika. Oni koji dolaze poslije 8. lipnja 2003. Spominjaće se da je papa Ivan Pavao II. Bio također u hrvatskom Nazaretu, pred likom Gospe Trsatske. Drugo jutro papa je napustio Rijeku i preko Zadra se vratio u Rim. Rijeka je ostala ponosna što je u njoj bio 5 dana. Susret s njime ostao je nezaboravan, a uspomena na njega prerasla je u poticaj na stvaralaštvo, nadahnuće za nove pothvate, uporište vjernicima. Svima pak ohrabrenje za izgradnju osobnog dostojanstva. Ovo pokoljenje Riječana papu Ivan Pavla II. Smatra svojim sugrađaninom. Budite narod nađen. When Jesus walked, oh, when he walked, when Jesus walked, he washed our sins away, Lord, oh, it's a happy day.